Marijan Pedišić je bio ugledan zagrebački odvjetnik i aktivan sportaš, hrvatski Ironman, koji je zajedno sa svojim prijateljima osnovao Triatlon klub Zagreb. Kada je bio veliki čovjek najprije, a onda i sportaš i odvjetnik. Nažalost, prerano se napustio i puno nam fali. U subotu 18.6. je na Jarunu održan 15. Memorial Marijan Pedišić olimpijski triatlon. Ove godine je po prvi put organiziran i triatlon za paraolimpijce, na kojemu je učestvovao i Mario Alilović, član udruge domara iz Vinkovaca i osvajač srebrne medalje na triatlonu u Kanadi.